Sluga Božji Antun Mahnić bio je krčki biskup, slovensko-hrvatski teolog, pedagog i ključni pokretač hrvatskoga katoličkog pokreta. Rođen je 14. srpnja 1850. u mjestu Kobdilj, župa Štanjel u Slovenskom Krasu. Gimnaziju i bogosloviju završio je u Gorici, gdje je 1874. zaređen za svećenika. Doktorirao je teologiju u Beču 1881. godine. Radio je kao prefekt i ravnatelj sjemeništa u Gorici, te predavao na bogoslovnom učilištu, ističući se u borbi protiv liberalizma u kulturi i književnosti. Papa Lav XIII imenovao ga je krčkim biskupom krajem 1896. godine. Premda rodom Slovenac, brzo je naučio hrvatski jezik i postao snažan zaštitnik slavenskoga bogoslužja i glagoljice. Godine 1902. na Krku je osnovao Staroslavensku akademiju s ciljem očuvanja i proučavanja glagoljaške baštine. Utemeljio je tiskaru Kurikta te pokrenuo brojne časopise, poput filozofskog časopisa Hrvatska straža i dječjeg lista Anđeo čuvar. Hrvatski katolički pokret i rad s mladima godine 1903. pokrenuo je omladinski list Luč, što označava stvarni početak organiziranog hrvatskoga katoličkog pokreta. Nastojao je odgojiti obrazovane i moralno čvrste laike, intelektualce, studente i radnike, koji će kršćanska načela unositi u javni, kulturni i politički život. Zbog izravnog utjecaja na mladež, među kojima je bio i blaženi Ivan Merz, nazvan je ocem i vođom katoličke obnove. Nakon Prvog svjetskog rata i talijanske okupacije Krka, biskup Mahnić otvoreno se usprotivio talijanizaciji i ugnjetavanju domaćeg stanovništva. Talijanske vojne vlasti su ga 1919. uhitile i internirale u Rimi Frascati. Zbog teškog narušenog zdravlja dopušten mu je povratak, no umro je 14. prosinca 1920. u Zagrebu, u nadbiskupskom dvoru. Posmrtni ostaci biskupa Mahnića premješteni su 2002. godine u Krčku katedralu, a postupak za njegovo proglašenje blaženim, beatifikaciju, službeno je otvoren u Krku 2013. godine.